domovino. O junačka zemljo mila, stare slave djedovino, da bi vas da sretna bila, mila ka nosi nam slavna, mila si nam ti jedini. Mila, kuda si nam ravna, mila, kuda si planina, terci sa vodra voteci, niti Dunav silu gubi, sinje more svijetu reci, da svoj narod krvat ljubi, dok mu njive sunce grije, dok mu hrašće bura vije, dok mu mrtve grob sakrije, dok mu živo srce bije. Očito je da na početku Hrvatske države da se vodio jedan dosta intenzivan razgovor o tome kako bi Matica trebala izgledati sada kad smo stekli slobodu. I bile su dvije koncepcije. Jedna koncepcija je bila ta da Matica bude jako centralizirana, to znači da se i programi i sredstva i sve skupa okupe u Zagrebu i da se nakon toga u dogovoru sa našim ograncima distribuiraju tamo kamo se smatra da trebaju ići. Postojala je druga koja je ovako decentralizirano gledala na Maticu, koja je smatrala da sami ovi ogranci trebaju oblikovati svoje programe, da moraju voditi računa o kulturnim potrebama svojih sredina, i ta je koncepcija očito pobjedila i Matica se danas kad što doimlje kao skup Matica, što nije istina, jer Matica je jedna ustanova koja međutim ima jako puno svojih ogranaka, preko stotinu, i svaki od njih pokušava u skladu sa svojim mogućnostima raditi, ali svi vode ipak računa o nekim središnjim programima i svi vode računa o tome da ne izlaze iz okvira koji je prikladan za instituciju kao što je Matica Hrvatska. Prednost takve razvedene strukture Matice Hrvatske je u tome što je Matica premrežila ne samo Republiku Hrvatsku, nego rekao bih gotovo cijeli nacionalni prostor, u tom smislu da matičini ogranci djeluju praktički posvuda. Da bi se ocijenila ta djelatnost, nije dovoljno uvijek samo ocijeniti što konkretni ogranak je učinio u ovoj godini ili u 10 godina ili u 20 godina, nego treba vidjeti što bi se dogodilo u toj sredini kada toga djelovanja našega ogranka ne bi bilo. Mislim da se može bez ikakva pretjerivanja reći da u nekim našim manjim sredinama ne bi bilo ničega, ne bi bilo ni onih malih plamičaka kulture koje Matica tamo stvara i razgara, kada ne bi Matica djelovala, jer drugi nitko osim nje i ništa ozbiljno na području kulture ne radi. Ogranak Matice Hrvatske u Sisku posebno se ističe objavljivanjem književnog časopisa Riječi, a Sisačkoj mladeži dao je priliku da se javnosti predstavi izvođenjem poznate drame Ivana Kukuljevića Sakcinskog, Juran i Sofija. Oj, Juran, ja se još te sjetim onog vremena kada si drugačije mislio, kad tvoja Sofija tebi sve bijaše. Ali ono vrijeme, Jur, prođe. Tvoja jedina misao rat je sada, tvoj jedini posao borba. Prva je to drama Ilirskog razdoblja, a prvi put izvedena je u Sisku 1839. godine. Na vrata, vjerni junaci, vica, braćo, urmo, puške, samo kresemo.
naše drome, naše pjese, neka one ruše more, brusmo ljudne, naše mače, neka sjeku, jače i jače ću grobo ušće, sotva da tvoja, naše drome, za te ziša kuma se kreće, drome, ruše more, ajdu boj, uboj, za dom, za dom, sad uboj. Kao što svaki pravi Hrvat i Slavonac, tako sam i ja velikom zaisto radosti i nutrnjim ushićenjem razumio da slavni stališi i redovi ovih kraljevina žele podignutje katedra za narodni naš jezik i literaturu, kako ja mislim, ne samo u akademiji, nego u cijelom distriktu Akademije Zagrebačke, čim bez dvojbe to steći žele da se svi izobraženiji stanovnici kraljevina naših svoj materinski jezik dobro i izvrsno nauče. Djelovanje ogranaka Matice Hrvatske počinje u Zagrebu 1936. godine. Tada je osnovan pododbor Matice Hrvatske u Zagrebu i ovo je prva knjiga Tadijanović Pepeo srca. Slijedile su još znamenite knjige lirike, iznimno vrijedno pjesničko blago koje je Matica Hrvatska objavljivala u svome pododboru u Zagrebu. Nakon toga osnovano je 10 pododbora u Karlovcu, u Čakovcu, u Šibeniku, glavni pododbor u Sarajevu, u Osijeku i u drugim gradovima, a pravi zamah pododbora Matice Hrvatske počinje 50. godina, kad je ratom razrušenu zemlju Matica Hrvatska htjela obnoviti osnivanjem pododbora kako bi se obnovile kulturne ustanove, ojačalo književno, kulturno i prosvjetno djelovanje, kako bi cijela Matica Hrvatska sve svoje raspoložive intelektualne, organizacijske, sve svoje kulturne snage stavila na raspolaganje i stavila u svrhu obnove i izgradnje zemlje. Dramatična iskustva Vukovara iz Domovinskog rata zauzimaju znatan prostor u djelovanju ogranka Matice Hrvatske u Vukovaru, a Vukovarski zbornik o brojnim kulturnim vukovarskim temama objavljuje se svake godine. Ogranak Matice Hrvatske Vukovar osnovan je, ili bolje reći obnovljen, 2003. godine u prostorijama Pastoralnog centra Franjevačkog samostana u Vukovaru. I to je zapravo bio prvi događaj koji je upriličen u ovome centru nakon njegove izgradnje. Ogranak Matice Hrvatske Vukovar, sukladno naravno svojim pravilima kao i pravilima Matice Hrvatske, djeluje u kontekstu promicanja, čuvanja, unapređenja hrvatske kulturne, jezične, znanstvene baštine. Djece.
povremeno naši ogranci, a još češće središnjica, objavljuju radove, objavljuju knjige, ostvaruju projekte koji su od nacionalnog značenja. I onda je opasnost da tako nešto što je od nacionalnog značenja ostane samo u okviru toga ogranka, a to nikako nije dobro. Takve stvari bi morali podržati svi ogranci, moraju prepoznati ovakve projekte od nacionalnog značenja i moraju ih svi podržavati. To ne znači da je tako samo s onim što se radi u središnjici, kao što sam rekao. Ako sarajevski ogranak, recimo, objavljuje hrvatsku književnost Bosne i Hercegovine, je li u 100 knjiga ili ne znam u koliko će ih na kraju biti, je li to nije stvar samo sarajevskog ogranka. Te knjige ne bi smjele samo završiti na članovima iz Sarajeva, ili ako zadarski ogranak objavi neke vrlo važne stvari, kao što je objavio cijeli niz knjiga koje su nacionalnog značenja i koje nisu samo iz jedne oblasti života, znači nisu samo, na primjer, iz filologije, nego su iz povijesti ili su iz arheologije i tako dalje. Vrlo je važno da shvatimo da ono što se radi u Dubrovniku, ako je od nacionalnog značenja, mora stići i u Pazin, i u Vinkovce, i mora stići posvuda i naravno u Zagreb, a Zagreb u tome ima svoju posebnu ulogu. Dakle, ne samo da on bude mjesto koje ono što sama središta radi širi po Hrvatskoj, nego da i ono što je najvažnije u ograncima, da to središnjica također pomogne da se širi po cijeloj Hrvatskoj. Ogranci Matice Hrvatske od 1990. godine diljem Hrvatske i izvan nje organizirali su više tisuća kulturnih manifestacija, a objavili su oko 3000 knjiga. Svojom brigom za književnost, glazbu, povijest, likovnu i ostale umjetnosti najbolje su pomogli u izgradnji hrvatskoga društva, a to je ujedno i temeljna zadaća cijele Matice Hrvatske. Pretisak knjige Almanah Ilirski u izdanju Ogranka Matice Hrvatske u Karlovcu prva je knjiga koju je poslije matičine obnove 1990. objavio neki matičin ogranak. Poznato je da je Drašković bio prvi predsjednik Matice Hrvatske ogranka u Karlovcu, dakle uopće u povijesti, a vezana disertacija je objavljena upravo radi toga kao odgovor na agresiju na državu Hrvatsku. To je jedini način da kroz kulturna zbivanja Matica Hrvatska pokaže da je živa, da se ništa nije promijenilo što se tiče kulturnog ophođenja i načina življenja u gradu Karlovcu. Disertacija je pobudila izuzetno zanimanje kulturne javnosti Hrvatske, a da ne kažem i šire, i to je knjiga koja je dobila i nagradu kao najbolje uređena knjiga 1991. godine. Ogranak posebno skrbi o baštini velikana hrvatskoga pjesništva Slavka Mihalića. Spomen sobu na Slavka Mihalića i Stjepana Mihalića uredio je profesor Ivan Jurković, tadašnji predsjednik Ogranka Matice Hrvatske u Karlovcu i direktor gradske knjižnice Ivan Goran Kovačić. A soba je upravo postavljena u gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić u Karlovcu. Spomen soba je upravo, budući da je nastala na inicijativu i tadašnjeg predsjednika Matice Hrvatske, dakle i Ogranka Matice Hrvatske u Karlovcu, u spomen sobi se održavaju sve ono što je vezano uz obitelj Mihalić, dakle Slavka Mihalića, Stjepana Mihalića, Zlatu Mihalić. A osim toga, mnoge škole, kada dođu posjet gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić, obvezno obiđu i sobu gdje im se kaže i ukaže na vrijednosti, kvalitete svega onoga što su učinili Stjepan Mihalić i akademik Slavko Mihalić. Prva je prednost te razvedene matične strukture u tome što ljudi koji rade u određenim sredinama bolje poznaju potrebe
tih sredina, bolje poznaju ljude u tim sredinama, znači mogućnosti kulturnog djelovanja. Jer vi nikada ne biste mogli ni sa najtolerantnijim vodstvom iz Zagreba tako dobro znati što treba učiniti u Dubrovniku, u Osijeku ili Križevcima, kao što to znaju oni koji tamo rade, naravno pod uvjetom da su oni sposobni, da su zauzeti i da obavljaju svoj posao. Ogranak Matice Hrvatske djeluje i na otoku Rabu. Redovno objavljuje Rapski zbornik, a i na druge načine čuva baštinu Raba. Da bismo uspješno realizirali nastavak izdavanja Rapskog zbornika, Matica Hrvatska Ogranak u Rabu morala je od Državnog arhiva u Splitu otkupiti kompletnu arhivu katastarskih mapa s početka 19. stoljeća za cijeli otok Rab. Te katastarske mape su od neprocjenjivog značenja za niz znanstvenih disciplina, kao što su urbanizam, etnografija, etnologija. Radi se o jednoj izložbi katastarskih planovi otoka Raba s početka 19. stoljeća, koju smo organizirali u suradnji s Maticom Hrvatskom podružnicom Rab i naravno Državni arhiv u Splitu u kojem se zapravo čuva ovaj katastar. Ovo je inače samo dio jednog velikog katastra koji nastaje 1817. godine, kada austrijski car Franjo I izdaje jedan patent kojim se naređuje uvođenje stabilnog katastra. Cilj je zapravo bio prikupljanje poreza kako bi se financirala vojska, kako bi se obogatio državni budžet i kako bi se mogle financirati druge, recimo izgradnja javnih ustanova itd. Matičin ogranak u Petrinji svake godine priređuje međunarodno natjecanje manjih zborova Lipanjski zvuci, a skrbi i o zaštiti tradicionalnih drvenih kuća nazvanih korabljama. Lipanjski zvuci su glazbeno, međunarodno glazbeno natjecanje koje smo napravili u Petrinji sa namjerom da okupimo one male zborove koji se bave muziciranjem. Ovo natjecanje organiziramo, dakle, kao Matica Hrvatska, ali uz pomoć stručnu Hrvatske udruge zborovođa. Ta suradnja je vrlo korisna, tako da cijela manifestacija ima jedan i popularni i stručni karakter. Svake godine to bude 20 do 30 zborova iz cijele Hrvatske i inozemstva. Prošle godine, recimo, nam je prvo mjesto osvojio jedan zbor iz Bostona, iz Sjedinjenih Država. Petrinja je lepina. Jedna od aktivnosti Matice Hrvatske u Petrinji je i briga za baštinu, i to za graditeljsku baštinu. Mi smo još 1971. tiskali knjigu Hrvatska korablja. Autor smo bili kolega Branko Čačić, pokojni slikar, i ja kao arhitekt. A nakon toga, evo, 2008. smo
publicirali knjigu Korablje samobitnosti. To je nastavak one prve knjige, proširen, produbljen i tako dalje. Radi se naime o jednoj brizi za baštinu koju smatram vrijednom i nezaobilaznom u stvaranju osnove za gradnju, dakle, i onoga što mi u svom ambijentu hrvatskom želimo napraviti. Dakle, ta baština je inspirativni materijal, to je inspirativna tema koju možemo apsolutno perpetuirati u budućnost sa tim određenim osloncem na tradiciju. Dakle, ne oponašanje, nego građenje u tragu tradicije. Koncem 1971. godine, kad je došao udar na Maticu Hrvatsku, na hrvatske studente, na hrvatsko političko vodstvo, kad je počeo progon Matice Hrvatske i ogranci su slijedili tu tešku sudbinu središnjice i svekolike hrvatske kulturne i društvene elite. Tako je Matica Hrvatska 70. godina, 72. 73. i u središnjici i u svojim ograncima bila progonjena, tako su u ograncima Matice Hrvatske njezini prvaci bili sumnjičeni, ispitivani, pritvarani. Oduzimane su im knjige, onemogućavano je njihovo djelovanje. Obnovljen je i ogranak Matice Hrvatske u Vrgorcu. Obnoviteljska skupština Matice Hrvatske danas u Vrgorcu predstavlja prvenstveno još jedan iskorak naprijed u radu, odnosno u težnjama grada Vrgorca ka prezentiranju i svih ostalih kulturnih sadržaja koje do sada nismo imali, ne samo kroz gradsko kulturno središte, nego i preko Matice Hrvatske. Matica Hrvatska u Vrgorcu osnovana je potkraj 19. stoljeća, da bi ponovno bila obnovljena 71. godine, kada je iz znanih razloga nestala sa ovih područja. Ali još uvijek ima ljudi koji su sačuvali svoje iskaznice iz 1971. godine, među kojima sam ja i gospodin Ante Galić. Prema tome, dovoljno govori o sebi da Matica nije ovdje zamrla i ona će samo nastaviti živjeti. Uz Božije blagodati, kao što je Brotnjo, kao najveće vinogorje Bosni i Hercegovini i mnogi zaslužnici koji su ponikli i iznikli iz toga Brotnja, zasigurno zaslužno mjesto zaslužuje i ogranak Matice Hrvatske Čitluku sa bogatom svojom nakladničkom djelatnosti i drugim kulturnim aktivnostima koji su utkali po koji kamenčić u mozaik hrvatske kulturne stvarnosti. I nadam se da kao takav ogranak će nastojati i u buduće prerađivati mnoga lijepa i naopće zadovoljstvo bogata kulturne sadržaje. Ogranak Matice Hrvatske u Čitluku ističe se edicijama knjiga o prirodoslovlju Bosne i Hercegovine, časopisima za djecu Cvitak, Cvrčak i Školarac, te brojnim drugim važnim knjigama. Ono što Maticu Hrvatsku predstavlja prepoznatljivom u tiskarskom nakladničkom ostvarenju zasigurno su tri časopisa koje objavljuju za djecu. To su Cvitak, Školarac i Cvrčak. Cvitak objavljujemo u 14.000 primjeraka, Školarac u 10.000, a u 5.000 primjeraka izlazi Cvrčak. To je zasigurno jedno pravo kulturno bogatstvo i
zasigurno jedini časopisi u Bosni i Hercegovini koji se objavljuju na hrvatskom jeziku. Dakle, knjiga Identitet i imidž Brotnje je zamišljena kao jedna svojevrsna razglednica mogućnosti koje Brotnja kao kraj nudi posjetiteljima, turistima. Dakle, uz visoko kvalitetno vino i Međugorje, Brotnje je kraj koji je po mnogo čemu poseban, od bogate kulturne baštine, gospodarsko-turističkih potencijala do ljudi koji promiču ime svoga kraja. Tu prvenstveno mislim na poznate sportaše od Marina Čilića, Zorana Planinića, naših karatista, pa do Fredidaka Buntića, Fraslavka Barbarića i akademika doktora znanosti Stjepana Krasića. Još jedna u nizu prilika kad Matica Zagrebačka središnjica predstavlja svoje ogranke, ovaj put ogranak iz Čitluka. Dolazim iz Brotnja, iz čuvenog vinogradarskog i sportskog kraja. Predstavljaju jednu zanimljivu knjigu o kojoj će biti večeras riječi, a nadam se da će i gosti na večeri također pokazati zašto Matica živi, zašto Matica jest vitalna i zašto smo, recimo, imali i skupštinu u Čitluku, Međugorju. Naši ogranci su dio naše snage koja se ne formira i ne ostaje u granicama središnjice, u granicama nekih tijela koje samo upravljaju maticom, nego isto tako odnosi se na sve one krajeve u kojima živi hrvatska riječ, u kojima žive hrvatski kulturni radnici, domoljubi i svi oni koji misle da mogu i zaista mogu dati doprinos našoj egzistenciji u modernom vremenu. Sinj i njegova gospa, Cetina, knjiga o arheološkoj zbirci u Sinju, samo su neki od naslova kojima se diči sinjski ogranak Matice Hrvatske. Časopis Cetinska vrila nezaobilazno je štivo Sinjske krajine. Evo, nalazimo se u novim prostorijama Matice Hrvatske u Sinju. Zahvaljujući gradu i Vadu dobili smo ovaj divni prostor i evo skoro smo ga uredili u potpunosti. I ovdje ćemo, nadamo se, od sada raditi ono što Matica radi već 170 godina. Ogranak Matice Hrvatske u Sinjovi dana slavi 40 godina svoga osnutka i 20 godina svoga obnovljenog grada. U ograncima Matice Hrvatske pokrenuli smo, potaknuli i organizirali dane Matice Hrvatske. Dane koji se odnose na nešto veći prostor nego što ga pokriva pojedini ogranak, tako su se počeli u našim županijama održavati dani Matice Hrvatske u Vukovarsko-srijemskoj, u Virovitičko-podravskoj županiji, u Bjelovarsko-bilogorskoj, u Koprivničko-križevačkoj, održavaju se dani Matice Hrvatske u Splitu i u drugim našim gradovima. Ovi dani Matice Hrvatske nastojali su povezati središnjicu i ogranke i sav prostor koji gravitira tim ograncima. Križevački ogranak Matice Hrvatske objavio je niz knjiga od nacionalne važnosti i vrijednosti, a priređuje i znanstvene skupove nacionalne razine. Takav je bio i skup priređen u suradnji s Matičinim odjelom za prirodoslovlje i matematiku o značajnom hrvatskom književniku i prirodoslovcu, velikom županu Križevačkom iz sredine 19. stoljeća, Ljudevitu Farkašu Vukotinoviću. Danas se u Križevcima održava znanstveni skup koji zajednički održavaju, odnosno organiziraju, Odjel za prirodoslovlje i matematiku Matice Hrvatske iz Zagreba i evo naš križevački ogranak Matice Hrvatske pod pokroviteljstvom Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti iz Zagreba. Skup će se baviti različitim znamenitim ljudima
koji su živjeli u neko vrijeme u Križevcima i dali bitan doprinos znanosti i umjetnosti, a posebno ćemo se sutra baviti ulogom Ljudevita Vukotinovića i njegovom važnošću i za Križevce i za čitavu Hrvatsku. Vjerojatno nam je poznato svima da je 1995. Sveti Otac u Košicama kanonizirao svetoga Marka Križevčanina i eto, mi smo bili ogranak koji je odlučio Svetome Ocu u toj prigodi darovati knjigu, dakle, Križevci, grad svetoga Marka Križevčanina, i tamo je uručiti tijekom velikoga misnoga slavlja koje je bilo priređeno. Odjel za prirodoslovlje i matematiku Matice Hrvatske ove godine svoj znanstveni skup organizira u Križevcima. Ovo je naša 22. obljetnica i tokom svoga dugog rada stalno organiziramo znanstvene skupove, s tim da već gotovo više od 15 godina odlazimo u razne ogranke diljem Hrvatske. Križevci su posebno važno mjesto s obzirom na bogatu povijest, bogatu prirodoslovnu povijest, i vrlo smo zahvalni da su nas pozvali da dođemo ovdje organizirati skup. Ogulin je grad Bernardina Frankopana. On je njegov utemeljitelj i sve što je nastalo nakon 1500. godine, kada je Bernardin Frankopan počeo graditi svoj grad ponad Đulinog ponora, odnosno ponora rijeke Dobre, vezano je dakle uz njegov razvoj daljnji. Ogulin je poznati po legendi o Đuli. A Đula je bila djevojka koja se zbog nesretne ljubavi bacila sa balkona u ponor koji je podno Frankopanskog grada. I Ogulin je grad koji se razvio kao grad tek u 18. stoljeću prigodom uspostave Ogulinske pukovnije 1746. pa nadalje. Njegov razvitak, dakle, kao grada traje sve do današnjih dana. Posljednja knjiga koju je Matica Hrvatska, ogranak Matice Hrvatske Ogulin, objavila ove godine je knjiga Ogulinska pukovnija autora Željka Holjevca. Ogulinska povijest, Modruš, Frankopani, književnost Ivane Brlić-Mažuranić, teme su kojima se dugo i uspješno bavi Ogulinski ogranak Matice Hrvatske. Prve ogulinske novine pojavile su se u Ogulinu 1895. godine. Zaintrigiralo nas je u ogranku da proučimo da li je osim tih prvih novina poslije izlazila još koja tiskovina u Ogulinu. I onda smo naišli, istraživajući u sveučilišnoj knjižnici i po kućama starih ogulinaca, još čitav niz ogulinskih novina koje su bile različite političke orijentacije, osobito su one bujale između dva rata. U Čakovcu Matičin ogranak čuva i promiče kulturne vrijednosti Međimurja. Objavio je veliki broj knjiga s temama iz hrvatske povijesti, a posebnu skrb vodi o baštini obitelji Zrinski. Dakle, u skladu sa onim što ogranak Matice Hrvatske u Čakovcu čini glede obitelji Zrinskih, a to je, dakle, da čuva njihovu uspomenu i, dakle, da obilježava njihove obljetnice, je i jedan nakladnički pothvat pod nazivom Zrin i Jana, koji se pothvat sastoji zapravo od tri male knjižice maloga formata, koje je uredio pokojni profesor Zvonimir Bartolić. U jednoj je original, otisnut original knjige Katarine Zrinske Putni tovaruš, u drugoj je, dakle, transkripcija napravljena, a u trećoj su tumačenja, objašnjenja, dakle, jedan kritički pristup je li u toj knjizi. I evo, možemo se doista ponositi i reći da je taj triptih, je li, 2008. godine na sajmu, Frankfurtskom sajmu knjiga u
Njemačkoj, je li proglašen za najboljih 100 najljepših knjiga, odnosno ubrojenje među 100 najljepših knjiga u ovaj svijetu. Često je pitanje od kuda članovima Matice Hrvatske motivacija za tako predan, intenzivan, a dragovoljan rad u Matici Hrvatskoj. Ja sam uvjeren da motivi za njihovo djelovanje u hrvatskoj kulturi leže u vlastitoj želji da Hrvatska bude što jača i svjesna sama sebe.